I u vrlo zahtjevnoj pandemijskoj 2021. godini Poljoprivredni institut Osijek zadržao je te još i više učvrstio svoju lidersku poziciju među sjemenarskim tvrtkama i institucijama cijele jugoistočne Europe pa i znatno šire. Mi smo u 2021. godini kao javni znanstveno istraživački institut ostvarili vlastitih prihoda u iznosu od 9 milijuna eura, od čega više od 2,5 milijuna eura dolazi iz inozemstva. I po tome smo po strukturi prihoda u udjelu vlastitih prihoda od svih istraživačkih instituta u Hrvatskoj na prvom mjestu. Daleko na prvom mjestu, što znači da naši znanstvenici, naši oplemenjivači, naši sjemenari i mi koji se bavimo prodajom naših inovacija zapravo ostvarili jako dobar rezultat u ovoj godini prošloj pandemije, a isto tako i pretprošloj. Znanstveni istraživački rad te poslovne aktivnosti na distribuciji i prodaji vlastitih sjemenarskih kultura osnovne su djelatnosti Poljoprivrednog instituta Osijek. Kod znanstveno istraživačkih rada htio bih svakako naglasiti pojavu novog sortimenta, razvoj novog sortimenta, gdje naši oplemenjivači i naši sjemenari ulažu izuzetne napore da sustignu ove klimatske promjene i da biljke koje oni stvaraju i sortiment koji institut pruža na tržištu ostvari u datim klimatskim promjenama najbolje moguće rezultate s obzirom na svoj genetski potencijal koji će doći do izražaja, vjerujemo, u ovakvim sve stresnim i sve klimatski ekscesnim i vremenski ekscesnim godinama i sezonama. Uz već poznata europska tržišta, Poljoprivredni institut širi svoje programe na također sve zahtjevnija međunarodna tržišta. Mi smo otvorili određena nova tržišta u 2021. godini i s time nastavljamo otvaranje u 2022. godini europskih tržišta, ali isto tako i azijskih. Kod azijskih zemalja otvorili smo tržište Irana i Iraka u većoj mjeri, bili smo prisutni i u Libanonu, ali jednako tako najviše radimo u Turskoj. Dakle, sve je to azijski kontinent na kojima ostvarujemo izuzetne lukrativne rezultate. Što se tiče Balkanskog poluotoka, ovdje imamo suradnju sa svim zemljama nastalim raspadom bivše Jugoslavije, dakle od Slovenije do Makedonije. U 2022. planiran je porast sjemenarskog udjela i na velikom agrarnom tržištu Srbije. Plansko širenje na sve zahtjevnija međunarodna tržišta svejedno ne znači zanemarivanje domaćeg hrvatskog tržišta. Naprotiv. Institut Osijek ima najveće zastupstvo na oranicama Republike Hrvatske kad se tiče ratarskih kultura. Konkretno, to je kod primjerice pšenice oko 50%, kod ječma 60-70%, 60% kod soje, kod kukuruza to je 20%, kod lucerne i crvene djeteline to je između 80 pa i preko 90%, i to su rezultati zapravo kojima se institut može podičiti kada je riječ o poslovnim aktivnostima. I ove godine institut nastavlja realizaciju brojnih međunarodnih projekata, sve u cilju ulaganja u svoju, kao i budućnost korisnika palete njegovih sjemenarskih proizvoda. Mi smo otvorili preko projekata i novi staklenik koji će pomoći našim oplemenjivačima pšenice i ječma, ali i svim drugima koji rade na institutu. Nadalje, radimo i na infrastrukturnim projektima jer smo mi kao institucija gotovo potrošili organski rast, gdje sada moramo ulagati u vlastite infrastrukturne objekte. Prije svega mislim ovdje na skladište i doradbene kapacitete, ali isto tako i u mehanizaciju koju treba obnavljati, održavati i kupovati novu, jer smo sve zahtjevniji i u našim standardima prema sami sebi, a onda i tržišta Europske unije, a i tržišta regionalna tržišta na području Balkanskog poluotoka su sve zahtjevnija, konkurencija je sve veća. Unatoč pandemiji koja ne jenjava, nema sumnje kako će 2022. biti u najmanju ruku jednako uspješna, znanstvena i poslovna godina za Poljoprivredni institut Osijek.